Hvala lijepa, evo dobar dan, sve vas lijepo pozdravljam. Drago mi je da se danas održavaju redoviti izbori za naše predstavnike u jedinicama lokalne i područne samouprave. Dakle, biramo danas naše župane, naše gradonačelnike, naše općinske načelnike, te vijećnike u svim predstavničkim tijelima. Nadam se da će što veći broj hrvatskih građana danas iskoristiti svoje biračko pravo. Mislim da je to ključno i dobro. Izbori postoje zato da građani neposredno kažu svoje mišljenje, svoj stav, iskažu svoje političke preferencije. U kampanji su svi imali vremena kazati što bolje žele učiniti u svojim sredinama i vjerujem da će i odaziv birača, unatoč vremenu koje je tako poluoblačno, biti dobar, jer je naravno demokratski legitimitet bitan i na razini županija, gradova i općina. Nadam se da ćemo večeras svi zajedno imati prigodu analizirati rezultate prvog kruga ovih lokalnih izbora. Hvala.